Mješavinu začina i ageti, slatki namaz batelu, trajni kolač sparu i zorinu mast. Kao i njihove tvorce, već smo imali priliku upoznati. Uz 4 drugih kandidata oni su se usudili otisnuti u nepoznato. Baba i dan danas, svjesna je ona toga svega, ali i dalje ona mene odgaja kao što me odgajala, nemoj ovo, nemoj ovako, nemoj onako. Svjesna je situacija, ali ne drži toliko fokus na tome, već i dalje njen fokus na mome odgajanju. U trenutku kada sam gledala svoju emisiju, ja sam bila toliko euforična da mnogo scena i mnogo dijelova te svoje emisije nisam uopće doživjela, nisam ih primijetila, tako da sam gledala u narednim danima emisiju uvijek ispočetka i uvijek sam se čudila nekim novim scenama jer evo, znači mi smo toliko bili sretni, uzbuđeni. Nakon što je njihov san postao java i ušli su u utrku za ugovor sa Šparom Hrvatska, uslijedili su novi zadaci. Prvo su se morali snaći u prodaji velikih količina. Sami ovaj projekt naučio me je, odnosno pokazao mi je koje su granice moje izdržljivosti, koliko dana i noći mogu biti da ne vidim krevet, da ne spavam, a da budem produktivna i naučila sam se boriti, naučila sam cijeniti svaku povratnu reakciju. Jednostavno izašla sam iz ovog projekta ko druga osoba, ko potpuno druga osoba, ali u pozitivnom smislu. Izgleda prilično gužvovito, naporno, zahtjevno, ali sve se može kad se hoće. A zatim su svoje proizvode imali priliku sami predstaviti kupcima. Reakcije su bile dobre, odlične, dosta sam prodala. Jedino što moram primijetiti da zbog ove sad novo nastale situacije sa covidom, dosta ljudi baš nije bilo voljno probati. Rekli su kupit ćemo, ali nećemo probati. Ja sam mislila s obzirom da je korona, da ljudi će biti manje zainteresirani da kušaju, da će ih morati više animirati, što meni naravno nije problem jer sam se ja već navikla biti na sajmovima. Tako da ljudi su htjeli kušat, prodaja je bila isto neočekivano dobra. Kupci su imali samo riječi hvale i potpore za poduzetnike. Najviše ih je zanimalo kako to da smo se mi pronašli u tome, točnije ja kako sam tako mlada ušla u to. Onda ih je zanimalo kako mi to sve radimo, jer stvarno kolač nema konzervansa, toliko dugo traje. Je bilo dosta jedno lipo iskustvo, onako susret s ljudima. Još tu na primjer u Splitu gdje ljudi već znaju za nas i nije bio problem pristupiti ljudima i objasniti o čemu se radi. Ima se jednu situaciju gdje čovjek od mene traži potpis na kremu. Sad mi je žao što se nisam slika s tim uzorkom. Kako najbolje prodati svoj proizvod u masi ljudi, što će sve naučiti iz ovog zadatka te što ih sve čeka ususret velikom finalu, saznaćemo u ovotjednoj 9. emisiji Startaj Hrvatska.